A zamisli sad tek ovu sliku koja nam dolazi zen iz Splita. To je čisti zen, Frano moj. Branko nam donosi taj zen. Čim malo vidimo more i svjetionik, odmah je nekako sve topli oko srca. Dobro jutro, Branko. Dobro jutro, lijep pozdrav. Pogled u sunce za dobro jutro i nije tako loš početak dana. Javljamo se sa najjužnijeg gata u Splitskoj gradskoj luci. A zašto? Eto, zato što će uskoro ovdje početi radovi. Naime, za 23 milijuna eura izgradit će se vanjski vezovi. Projekt će se financirati sredstvima Europske banke za obnovu i razvoj, lučke uprave i državnog proračuna, a iz lučke uprave navode kako je potrebno preusmjeriti kruzerski i međunarodni trajektni promet izvan Splitske gradske luke kako bi se poboljšao protok putnika te naravno sigurnost u luci. A kad govorimo o sigurnosti, bilježimo jednu priču iz strogog centra grada Splita na domak Peristilu. Odbojnici, odnosno drvene grede koje pridržavaju stare oronule zgrade, u lošem su stanju. Navodno su neke od njih već padale u ulici koja vodi put Jupiterovog hrama, odnosno put one poznate splitske uličice koju mi popularno zovemo Pusti me proć. Dakle, eto, to smo zabilježili na upozorenje prolaznicima, turistima, ali i naravno opomenu mjerodavnima da to čim prije riješe. Dobre vijesti, odnosno najava dobrih vijesti stiže sa splitskih gripa. Naime, predsjednica nadzornog odbora košarkaškog kluba Split, Anđelka Visković, objavila je da postoje dva ulagača zainteresirana za ulaganja u nekad slavni klub. Uz već poznatog njemačkog ulagača turskog podrijetla pojavila se i mađarsko-izraelska korporacija. Njeni predstavnici dolaze u Split krajem ovoga mjeseca. Oni bi na 60.000 metara četvornih sagradili na gripama novu dvoranu, popratne sadržaje, a nekad veliki i slavni klub sa gripa, žute sa gripa, spasili od stečaja. Mi ćemo, poštovani gledatelji, za otprilike sat vremena otići na jedno zanimljivo mjesto, saznati kako se restauriraju zanimljivi predmeti sa šireg dalmatinskog područja. Lijep pozdrav! Nakon ove teme koja nas zabrinjava, razgovarati o jednom kulturnom, jednoj kulturnoj tematici i problematici, a to je nedostatak restauratora i restauratorskog kapaciteta. Branko zna više o tome i vidim da smo sad pod zaštitom Svetog Ante Padovanskog. Tako je, otprilike na tom tragu je i naša sljedeća priča. Nalazimo se, dakle, u radionici Restauratorskog umjetničke akademije u Splitu, a pored mene je profesorica Sagita koja vodi ovu priču. Dakle, gospođa Sagita, što rade vaši studenti sad? Studenti trenutno rade na jednom projektu preventivne konzervacije umjetnina iz crkve Marijina rođenja u Muči Donjem. To je jedna crkva u splitskom zaleđu. Ovo što oni rade nije pravi restauratorski zahvat u onom smislu da će umjetnine izgledat kad izađu iz ove radionice nalik onome kako su izgledale kad su napravljene. Nama je zapravo samo cilj stabilizirati njihovo stanje. Umjetnine su pronađene na tavanu crkve, neke u zvoniku, vrlo zapuštenom stanju, polomljene, to naravno možete vidjeti sad već iz ovih snimaka, a naš je zapravo cilj, dakle, zaustaviti to propadanje, stabilizirati njihovo stanje i onda ih ponovno izložiti u crkvi. Da, jedno zanimljivo pitanje vezano je u činjenicu da se dobar dio kulturne baštine, kako mi u Dalmaciji kažemo, nalazi na šufitima, a to točno? To je apsolutno točno, a osobito vredi za crkve. Zapravo mislim da nema crkve kod nas, ne samo u Dalmaciji, nego u cijeloj Hrvatskoj, koja na tavanu ili u nekoj drugoj prostoriji ne sadrži ovako vrijedno kulturno blago, koje, kažem opet, često zapušteno, i tako da je jedan od naših zadataka ne samo raditi na umjetninama, nego osobito važno raditi sa vlasnicima i poučavati ih vrijednosti tih predmeta i kako da ih primjereno čuvaju. Da. Hvala lijepa profesorice, mi ćemo pitati Mives što zapravo sad radi. Vidim da je to neka složena operacija čišćenja, ali što? Nije. Trenutno samo stabiliziramo ova oštećenja koja se odižu i koja nisu stabilna, onda nakon toga ćemo tek skidati prljavštinu. U kakvom je stanju ova ekip? Pa on je u stabilnom stanju, s tim da mu nedostaje neki dijelovi, ali nam to neće biti problem jer neće biti u kultu opet. Da, moj laički pogled uočava da je ovdje puknuta ova baza, ali tako? Nije, nego se sastoji od više dijelova, ali ovdje u ovom dijelu je na nekim malim, na nekim manjim dijelovima i puknuta. Da, hvala ti lijepa, mi ćemo saznati što radi Emilija. Dakle, vidim da je riječ o predmetu koji je kompliciran i složen, težak i gotovo raspadnut, jel' tako? Da, tako je. Mi trenutačno evo čistimo površinsku prljavštinu sa poleđine, to jest radimo provice i otkrivamo koje tapalo će nam skinuti. Hoće biti kao nova ova drvena situacija?
Neće. Cilj je samo da skinemo preslike, a ove nedostajuće dijelove nećemo rekonstruirati. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, dakle, za danas toliko. Pozdravljamo vas sa Umjetničke akademije u Splitu. Budući restaurator, evo vidite, dobro rade svoj posao. Za danas lijep pozdrav.